Dakle, mi smo od prvog trenutka pada letjelice upoznati, angažirane su sve sastavnice sustava civilne zaštite domovinske sigurnosti i prema posljednjim informacijama koje imamo, pronađena je letjelica i pronađeni su posmrtni ostaci posade i putnika i ovom prigodom izražavam sućut članovima obitelji stradalih osoba. Ministar obrane i ja ćemo sad nakon ovog programa ovdje na Jarunu otići na lokaciju, odnosno otići obaviti sastanak sa ravnateljstvom stožera civilne zaštite, sa sastavnicama Ministarstva unutarnjih poslova, Gorske službe spašavanja i svim onima koji su sudjelovali u traganju za nestalom letjelicom. Detalje vezano za pad će utvrditi daljnji istražni postupak. Nažalost, evo, četiri osobe su smrtno stradale i njihovim obiteljima izražavamo sućut. To je ono što ovog trenutka možemo kazati.